S nama je na Skype vezi gospodin Zoran Mičuda. Ja ga pozdravljam. Hvala Isus i Marija. Dobar večer. Hvala Isus i Marija. Lijep pozdrav svima u studiju i režiji. Evo, ajde da vas ja ne predstavljam previše. Predstavite vi nama o čemu se radi. Zapravo, vaša stranica nudi smještaj u samostanima, poput, na primjer, ovih popularnih stranica Booking.com-a ili slično, naravno su mnogo veće. Znači, na vašim se stranicama može pronaći smještaj u nekom od samostana u Hrvatskoj. Kako to izgleda? Tako je, naša platforma okuplja sve samostane u Hrvatskoj, ne sve, ali trudimo se povećati taj broj. Baš smo na neki način uspostavili kontakt sa prvim samostanima u BiH i uskoro ćemo kroz 2 mjeseca brojiti više od 100 samostana po cijelom svijetu. Gdje nam je cilj na neki način približiti samostane i vjernike, odnosno spojiti ih kroz platformu i povezati ih sa modernim tehnologijama koje omogućuju da se taj cijeli proces olakša. Zato što, zašto na neki način nešto što je vrijedno ostaje sakriveno i zašto ne bi bilo dostupno svim ljudima, vjernicima prvenstveno, koji žele jedan takav tip odmora, odnosno na neki način se povezati sa sobom i vlastitom vjerom. Svakako, mi smo samo jedan medij u tom cijelom procesu i svakako bez suradnje sa redovničkim zajednicama to bi bio samo jedan smještaj kao što je svaki drugi hotel i hostel. I zato radimo na tome da potaknemo redovničke zajednice da razmišljaju u tom smjeru, da se riješi problem praznih samostana, da se riješi problem manjka zvanja, recimo to tako. I na neki način smo jedno rješenje ne samo za Hrvatsku, nego i šire. Jasno. Recite mi što mora čovjek konkretno učiniti da bi konzumirao uslugu sa vaše stranice. Dakle, dođe i zabere mjesto, samostan klikne, može birati datum. Kako to izgleda, plaćanja, kolike su cijene? Što učinite, evo, naši gledatelji konkretno, kako mogu, dakle, izabrati neki samostan u kojem žele ljetovati u Hrvatskoj sada ili BiH u buduće? Pa tako je, cijene su poprilično pristupačne, sad ovisno o tome da li se radi o samom samostanu, kući za odmor ili pastoralnom centru, znači od nekih 25 eura do 60. Na nama je svakako da damo tu informaciju u svijet, a samo cijenu određuju sami samostani, odnosno kuće za odmor. Ono što mi pokušavamo je preslikati pozitivne primjere izvana u Hrvatsku, znači gdje vidimo da Italija, Austrija, Njemačka, znači sve zemlje su riješile svoj problem na neki način da su otvorile samostane prema vjernicima i imaju jednu važnu ulogu u evangelizaciji. Tako da ljudi imaju različite motive zašto dolaze u samostan. Većinom je to iz neke osobne potrebe i za sada imamo samo takva iskustva, ali vjerujem da imamo još puno toga pokazati u vidu sakralne baštine Hrvatske koja je na neki način potpuno zanemarena, a za na neki način da se cijelo to područje regulira, odnosno da mi možemo predstaviti tu informaciju u svijetu. Svakako je potrebna suradnja države, odnosno Ministarstva turizma s jedne strane, crkve s druge, s treće strane redovničke zajednice. I to je poprilično zahtjevna zadaća koju mi imamo. Ono što smo pokušali do sad je na neki način pristupiti iz Hrvatske prema van, ali zapravo smo shvatili da će biti puno lakše pristupiti samostanima vani i čekati da Hrvatska jednostavno uhvati korak i da se prepozna jedan ovakav oblik turističke ponude, bez obzira što sama crkva ne voli taj izraz, ali trenutačno nemamo drugi. Znači, bez
bez te neke zajedničke suradnje jedan ovakav oblik ponude koji se prvenstveno bazira na vjerskom tipu odmora će jednostavno proći nezamijećen. Da, ja vjerujem da neće. Evo, nakon naše večerašnje emisije i vašeg javljanja, hvala vam što ste se javili u emisiju. A gledatelje, pozivamo da posjetite vašu stranicu www.monasteis.com, dakle da pronađu možda sadržaj koji ih zanima. Dakle, upravo ovome duhu o kojemu smo mi govorili.